kao stanovnik organizma djeteta i nemamo prave terapije za sad za ovo boljenje. Pretpostavljam da je puno teže kad je dijete bolesno već kad je čovjek sam bolestan. Je to nam je svima promijenilo život. Mi pokušavamo živjeti normalno, ali više nema normalnog života. To je uglavnom samo privid. Život se pretvorio u borbu da našem djetetu olakšamo svakodnevno življenje. Pokušavamo našem djetetu pomoći u svakodnevnim stvarima da se može što više odmoriti, da može savladati školsko gradivo, da što lakše podnese bol. Je li može uopće normalno funkcionirati, ići normalno u školu, igrati se sa svojim vršnjacima, dijete koje je bolesno? Ma ne, ne. Život sa našim djetetu sasvim promijenio. Sve je počelo sa bolnicom u Zagrebu i na to prvo putovanje u bolnicu naše dijete se sa radosnim uzbuđenjem pripremalo i bilo mi je gotovo dirljivo vidjeti kako sprema svoj kuferić i raduje se da je to ipak putovanje i računao je, nema veze, sve on može kao dijete to savladat, već je, ima 10 godina i tako. Međutim, već u bolnici je bio prvi šok, biopsija jetre koja je bila tako bolna i neugodna. Tada su počele one molbe, mamice, mamice, pomozi mi. To je terapijski postupak koji traje do godinu dana uz redovite kontrole krvi, znači vađenja krvi, redovite odlaske liječniku, redovite kontrole ultrazvukom. To je sasvim poremetilo jedno normalno djetinjstvo. Naše dijete je sada blijedo, umorno, iscrpljeno. Većinu dana ono provede ležeći. Ako uspije odraditi školske zadatke, dođe kući i legne i umorno je. Ono više nema snage za svoje najdraže igre. Nema više nogometa, nema više snage za junja u porolama. I nema više ni prijatelja. Kad je otac Velebit, a majka Bura, samo se tada rađa pravi pršut. A mi smo samo kolijevka. Mataš. Dalmatinski. Pršut. Panceta. Pečenica. Buđolaji. Plečka. Izvorni hrvatski proizvodi, sušeni na buri. Prirodnog okusa, vrhunske kvalitete i arome. Delikatesa i pršutoreznica. Mataš. Nije lako biti bolestan, a još je teže kada je u pitanju teška i zarazna bolest. A kada je u pitanju bolest koja uz to sve nosi i stigmu, treba izvući zadnji atom snage i liječiti se. Može li se hepatitis C izliječiti? Pa vidite, ono što je definitivno moguće za C, definitivno nije moguće za B. Znači, B hepatitis nikad ne možete biti sigurni da ste ga izliječili. Čak i onda kad je eliminirao HBS antigen i HBE antigen. Znači, to su dva ključna antigena virusa B hepatitisa. Kad to eliminira, kad je stvorio sva tri prototijela, vi još uvijek ne možete biti sigurni da ste ga izliječili, jer ako mu je ostala ukalupljena dezoksiribonukleinska kiselina u genomu stanice domaćina, kad god vi takoj osobi date imunosupresiju zbog neke druge bolesti, on se može reaktivirati. Za C hepatitis, danas je, dakle, nedvojbeno potvrđeno
da se osobe koje imaju kronični C hepatitis uz adekvatno liječenje dvojnom terapijom, znači ribavirinom i interferonom, mogu izliječiti i da je taj postotak ovisan o nekoliko čimbenika. A najvažniji je dužina trajanja bolesti, zatim stupanj fibroze koji se do tada razvio i genotip koji taj, dakle, kojeg taj pacijent nosi. Znači, najlošije rezultate liječenja se postižu kod genotipa 1, a najbolji kod genotipa 3. Kako ljudi prihvaćaju dijagnozu? Pa, mislim da bi prvo trebali krenuti od toga kako ljudi uopće doznaju da imaju hepatitis. Hepatitis, recimo posebno hepatitis C, najčešće slučajno. Više od 80% ljudi nema pojma da ima tu bolest i onda kad ide napraviti nekakve pretrage radi nekog drugog oboljenja koje ima, radi neke druge bolesti ili ako se sprema na operaciju ili ako ide se sprema u vojsku dečko ili ako su žene u drugom stanju, najčešće vam tada oni doznaju za dijagnozu hepatitisa. Hepatitisa C. I onda vam dožive šok. Uglavnom, to u 90% slučajeva ljudi su vam onda u šoku, uspaničeni, misle da je to nešto strašno, smrtonosno, da je treba podhitno krenuti na liječenje, da nemaju vremena čekati, da neće iščekati, ne znam, možda sljedeću godinu. I tada vam se oni najčešće javljaju i naš zadatak i naša nekakva uloga u svemu tome je korisnike koji se nama javljaju upoznati sa situacijom i izložiti im sve činjenice. Hepatitis C je teška bolest, opasna bolest, posebno ako pređe u kronični oblik i ako se ne liječi. Dakle, mi oboljele potičemo na liječenje. Mi se zalažemo i to smo napisali u Hrvatskom konsenzusu o liječenju hepatitisa, da je naš prijedlog da se svi hepatitisi u Hrvatskoj, kao i u ostatku Europe i svijeta, osim Albanije, liječe sa kombinacijom novog pegeliranog interferona i ribavirina. Na tome konvencionalni interferon zapravo više ne bi imao svoje mjesto u liječenju hepatitisa. Dođe nam kao roditeljima da zavapimo i svima da glasno kažemo da je naše dijete bolesno, da je potrebno i od prijatelja, da je potrebno i od ljubavi, da je potrebno od znakova pažnje, da je potrebno od lijekova, a ne da mi danima i satima moramo obilaziti šaltere po bolnicama, po ambulantama za sve uputnice za ove navedene pretrage. Na HZZO-u da molimo i pišemo molbe i zamolbe da nam se odobri liječenje, da nam se odobri lijekovi. I ne samo to, mi na svim tim mjestima uz ljubaznost pojedinih ljudi, njihovo razumijevanje i zahvalnost našu prema njima, stalno i stalno čemu, znate, to je skupi lijek za ovaj zdravstveni sustav. To je, znate, skupi lijek za ovaj zdravstveni sustav što ga vaše dijete dobiva, što mu ga mi moramo odobriti, a niko se ne pita koliko je skup život moga djeteta. Samo cijena tog jednog lijeka da je minimalna u odnosu na cjelokupno liječenje koje će čekati moje dijete, jer je ovo oboljenje doživotno i s velikom vjerojatnošću da ode u malignu, neizlječivu bolest. Suze ostavimo za noć i za osamljene momente, ali smo stalno u stvari u sukobu sa tom realnošću, je li moguće da smo mi obilježeni, da se mi moramo moljakati za svaki lijek, umjesto da ovaj zdravstveni sustav prepozna tu djecu koju je inficirao i da im u najmanju ruku barem pomogne da im osigura liječenje na jedan miran način, da ne moramo trošiti energiju i novce i ponižavati se kod prijatelja i kod baka, da nam pomažu na svaki mogući način. Liječenje nije jeftino, ali je puno, puno jeftinije nego da se liječi nego da se liječe sve one posljedice poput fibroze, ciroze i hepatocelularnog karcinoma. Posebno ono što mi ističemo u razgovorima sa HZZO-om i Ministarstvom zdravstva, kad vi uzmete u obzir da neke druge dijagnoze poput, ne znam, povećanih masnoća u krvi,
kad pogledate godišnje koliko se novaca izdvaja za recimo tu dijagnozu, onda dođete do zaključka da se za hiperlipemike, dakle lijekove koji se upotrebljavaju za povećane masnoće, izdvojilo više nego za 5 teških dijagnoza, više ukupno za svih 5 dijagnoza među kojima je hepatitis C. Više se izdvojilo, dakle, za te lijekove, a te povećane masnoće se velikim, velikim dijelom mogu smanjiti ako čovjek kontrolira uzimanje hrane i, ne znam, crnoga vina i malo manje pršuta i regulira svoju tjelesnu težinu, a netko tko je dobio multiplu sklerozu ili hepatitis C ili još neku od takvih teških dijagnoza, to niti on tražio, niti ga je dobio i mislim da se uopće to ne može usporediti. Koliko je to skupo i koliko nije skupo, ako je, ne znam, u ovom trenutku možda HZZO za svakog oboljelog dati 80 ili 40 tisuća kuna, to su cijene u maloprodaji. Što se hepatitisa C tiče, HZZO je postavio smjernice, dakle moraš zadovoljavati određene kriterije da bi mogao dobiti taj lijek od HZZO-a, dakle da bi ti bio besplatan, recimo. Platit će ga HZZO. U cijelosti besplatan. Da, sve, u cijelosti besplatan. Od hepatitisa C se može liječiti, mogu se svi liječiti, samo ne svi sa istim lijekom. I ne svi sa jednako dobrim lijekom. Oni koji imaju podvrstu hepatitisa C koji se lakše liječi, to je takozvani genotip 2 ili genotip 3, te osobe, nažalost, po HZZO u našem ne mogu dobiti najučinkovitije liječenje. Oni se upućuju na takozvani stari interferon, konvencionalni interferon, gdje vam je mogućnost izlječenja negdje oko 60%. A da se liječe sa ovim novim pegiliranim interferonom, tu je njima izlječenje preko 85%, 88 pa i više posto. To baš nije mala razlika. To je ogromna razlika. Velika je razlika i u trajanju liječenja, jer ovo liječenje starim interferonom traje 48 tjedana, a liječenje novim 24 tjedna, dakle duplo je kraće. Nadalje, puno je lakše za pacijenta zbog toga što starim interferonom uzimate 3 injekcije tri injekcija tjedno, a sa novim interferonom jednu injekciju tjedno. To je važno zbog toga što nakon svake injekcije imate određene nus pojave koje su slične, stanje slično gripi, i onda je to sve puno lakše ako imate jedan put jedno nego 3 puta. Kontinuitet je jako važan. Liječenje se ne može sad prekinuti pa ću ga nastaviti nakon ne znam mjesec, 2, 3 ili godinu, jer onda ponovo krećeš iz početka i onda više nisi nevini pacijent, odnosno onaj ko se prvi put počeo liječiti. S obzirom eto da ipak postoji lijek, treba li se bojati kad se dijagnosticira hepatitis? Pa vidite, uvijek se treba bojati, jer kad vi, dakle lijek može pomoći i on pomaže kod genotipa 1 otprilike u 45-50%. Kod genotipa 2 i 3 kod 80% ako koristimo nove interferone. Ali 20% kod genotipa 2 i 3 i 50% kod genotipa 1 su takozvani non-reaktori. Neće odgovoriti na terapiju. I ti će dalje napredovati onako kako bi inače napredovali bez terapije. Prema tome, još uvijek postoje rizik od te kronične bolesti jetre i, dakle, i to da se, bilo da se radi o cirozi, odnosno kronični posljedica, bilo da se radi o cirozi ili o hepatocelularnom raku. Prema tome, naravno da će farmaceutske kuće nastojati naći što uspješnije lijekove i da će pokušati podići postotak izlječivosti na preko 85%, kako se danas može postići sa antibakterijskim lijekovima. Međutim, nažalost, još uvijek nismo u toj fazi da možemo govoriti da su ti antivirusni lijekovi jednako efikasni kao i antibakterijski lijek. Hepatitis C nije to tako urgentna, dakle nije to bolest koja se treba odmah, isti čas, ovaj sekund početi liječiti. Zavisno od toga koliko vam je oštećena jetra ili koliko je stupanj vaše fibroze, neki mogu i počekati.
Dakle, htjeli bismo naglasiti da se i na taj HZZO i na cijeli naš zdravstveni sustav ne mora sada izvršiti odjednom toliki pritisak, jer ne može to ni jedna država podnijeti odjednom da liječi, ne znam, nekoliko tisuća oboljelih. To je ipak preskupo. Ali ako se vidi po biopsiji jetra, ako se vidi ko ima manji ili nikakav rizik od ciroze jetre, ta osoba može počekati. Stalno će se kontrolirati, gledati i može počekati. Naprimjer, zašto je to važno da oboljeli sam odluči hoće li se liječiti sad ili kasnije? Neko ko je, recimo, za primjer, izašao iz terapijske zajednice, uspješno se riješio svoje ovisnosti i sada bi našao je posao, zaposlio bi se, osnovao bi obitelj, djecu i tako dalje, a ima hepatitis C. Puno takvih osoba dolazi nama u savjetovalište i evo sad sa ovakvim problemom. Tek sam dobio posao, ajme meni šta ću sad, ako sad započnem liječenje neću moći raditi, ću na bolovanje, neću uspjeti zadržati posao, a i žena mi je trudna, dobit ćemo bebu, ovo ono. Onda je tu uvijek najbolji savjet, dajte napravite biopsiju jetre, pa će se vidjeti koliki je vama rizik da razvijete neku težu nuspojavu kroničnog hepatitisa. Ako to nije tako nešto urgentno, možete počekati 2, 3, 5 godina. Nije to baš odmah, sad, to je tako vani. Mislim, nažalost, kod nas nije. A ako si na listi čekanja i ako te pozovu, vataj svoj red. Inače, onaj koji ima hepatitis C, ko se god nama javlja u savjetovalište, ja ponavljam, ono što mi pružamo, to je savjetodavna pomoć. Dakle, mi širimo informacije, mi širimo znanje, mi educiramo, mi nastojimo i da šira zajednica, evo, i ovo je jedan od tih načina, dakle, medijskim istupima, da ljudi znaju da taj hepatitis C nije smrtonosna, mislim, nije uvijek smrtonosna bolest, da virus ne šeta zrakom, mislim, da možete najnormalnije sjediti sa osobom koja ima hepatitis C. Takve se osobe ne smiju isključivati iz normalnog života. To su djeca, se ne smiju isključivati iz vrtića, ljudi koji su na poslu sa radnog mjesta, to se ne smije raditi jer su to ljudi koji, posebno što je ta bolest izlječiva. U većini bolesti čovjek mora promijeniti način života, stil kompletno. Koliko se mora promijeniti način života kod ove bolesti? Pa sasvim je sigurno. Dakle, ako ja sad imam pacijenta koji ima stupanj fibroze 4/6 i ako sam ja uspio eliminirati njegov virus, on će, dakle, ja njemu neću vratiti onu fibrozu nazad. Ona će ostati takva kakva je. Ono jetrenih stanica što se oporavi će funkcionirati dalje, ali fibroza će biti ta prisutna. Dok god postoji fibroza, postoji stanoviti rizik da on dobije, dakle, hepatocelularni rak i definitivno cirozu. Međutim, taj rizik je manji nego kad postoji virus koji stalno stimulira da se ta fibroza pojačava. Dakle, ona se ovdje neće pojačavati, ona će ostati na istom ili će se možda čak nešto malo smanjiti. Prema tome, nama je bitno sad da kažemo bolesniku da svi drugi čimbenici koji utječu na razvoj fibroze i ciroze se eliminiraju u preostatku njegovog života. Konkretno. Što znači da ne smije piti alkohol, da ne smije koristiti teške droge i da ne smije uzimati sredstva koja oštećuju jetru i raditi na radnom mjestu gdje dolazi u dodir sa kemijskim otrovima koje oštećuju jetru. Naravno da je i jedan od uvjeta da ga počnete liječiti je da barem godinu dana ne uzima droge i da barem godinu dana ne uzima alkohol. Mm-hmm. Dakle, to je jedan od uvjeta. Prema tome, vi ga ne možete uključiti u terapiju ako nije zadovoljio taj uvjet. A pretpostavljam da ima jako puno ovisnika koji se zaraze. Pa jako puno bivših ovisnika ima. To je normalno, jer je otprilike poznata činjenica da negdje između 70 i 90%, kako u različitim, dakle, to je različito u različitim regijama svijeta, osoba koje su intravenski ovisnici duže od 2 godine i nisu koristili jednokratne igle i šprice će se inficirati virusom B ili C hepatitis. Češće je C nego B. Koliko? I većina njih dakle, uspije eliminirati virus B hepatitis. Mm-hmm. Znači, eliminira oba dva antigena, stvori sva tri prototijela, ali ne uspije eliminirati C. Bolest ne pita, tako je kad je u pitanju hepatitis. Od hepatitisa oboljevaju i djeca. Jer ako djeca oboljevaju od raznih malignih bolesti, ta djeca su često po bolnicama, ta djeca često primaju krv, a nema apsolutno sigurnih testova koji će isključiti sve davaoce koji su nosioci virusa.
Znači, mi isključimo većinu davatelja i testovi koje mi koristimo su dobri. Znači, i oni isključuju većinu, ali ne mogu apsolutno sve isključiti. Prema tome, to je jedna stvar. Druga je stvar što se u bolničkim uvjetima, znači, kad se rade endoskopije i invazivne dijagnostičke metode svakodnevno, znači, kako god vi sterilizirali i dezinficirali instrument, a vi nemate vremena dezinficirati svaki instrument, recimo nakon gastroskopije ili nakon kolonoskopije, nego ga potapate u dezinficije skroz određeno vrijeme. Ako je priliv pacijenata preveliki, onda se događa da se skraćuje to vrijeme kontakta dezinficijensa sa aparatom kojeg mi koristimo. I na taj način također može, nažalost, doći do prenošenja infekcije. Taj isti zdravstveni sustav je zarazio ne moje, nego nekoliko naše djece koje mi poznajemo. I mladu djevojku koja se isto tako liječila u ovoj bolnici i dječaka, vršnjaka našem djetetu. I niko od njih nije u boljoj situaciji. Svi se mučimo s time da steknemo osobnu naklonost liječnika, pedijatra, da nas usprkos guži u ambulanti svako 7 do 10 dana ponovno iznova prima i da nam daje uputnice koje su nam potrebne i za lijek, i za kontrolu, i za laboratorij, i za ultrazvuk. Naše dijete je sada ocijepljeno od normalnog života, gotovo da nema pravo u ovom sustavu niti na zdravlje, još mu nisu odobreni svi lijekovi, a kamoli na svoj normalan život, na djetinjstvo, na školske aktivnosti, a kamoli na vanškolske aktivnosti, sportske igre i natjecanja u kojima je do jučer sudjelovao kao ostali. I niko se od tih ljudi ne pita zašto mi nemamo pravo na zdravlje, niti na zdravlje, a ne na sve ovo što oni svi svakodnevno uživaju. Nitko od njegovih malih prijatelja, da tako kažem, niko ne zna da moje dijete boluje od hepatitisa B. Ja mislim da ni moje dijete samo ne razumije, bez obzira na naše objašnjenja, da uopće ne razumije zašto se ono mora sramiti što je bolesno. Ono je ne samo bolesno, nego je i samo i osamljeno. Nema posjeta kao kod ostalih bolesnika, nema znakova pažnje, nego tu svoju muku prolazi samo. Posebni su problem djeca koja imaju takve dijagnoze. Roditelji koji to znaju, mislim, kriju tu dijagnozu i to se uglavnom zna samo u najužoj obitelji. Ta se dijagnoza krije i od šire obitelji, a posebno se krije u vrtiću, jer ne jednom se dogodilo da takvo dijete biva i izolirano i iz vrtića. Pa i čak su bili sad nedavno nekakvi napisi u Jutarnjem listu, u Zagrebu se javno tražilo da se djeca koja imaju hepatitis B, da ih se imenom i prezimenom, da ih se imenuje. Mislim, to je grozno. Pa mislim, eto. Šta? Grozno i nepotrebno zapravo. Točno. To da se, ako se radi o hepatitis B koji ima ima cijepljenje, dakle postoji zaštita, onda se procijepi cijela ta vrtićka grupa i idemo dalje. Mislim, naravno i ovi djelatnici koji su u tom vrtiću. A što se hepatitisa C tiče i osoba koje su na radnom mjestu, mi smo imali jedan živi primjer jedne gospođe koja je rekla, ja to na svom poslu krijem. Iz jednostavnog razloga, što je moja kolegica to kazala i ja ne želim da se prema meni kolege odnose onako kako se odnose prema njoj. Život se vrti oko bolesti, oko bolnice, oko domova zdravlja. Oko prikupljanja sredstava, oko pisanja molbi, oko konzultiranja sa pravnicima, oko moljakanja pedijatrice, oko moljakanja sestre na šalteru, oko moljakanja sestre koja prima uputnice, oko one koja bi nam trebala dati terapiju, da je dijete dobije po mogućnosti kući, a ne da je svako malo odlazi u bolnicu na terapiju. Tako da bi te mučnine i povraćanje ostali možda za noć, a ne da dobiva terapiju tijekom dana. Da mu odemo po školske ili domaće zadatke, ako nije bilo u stanju to samo otići zbog tih učestalih kontrola, zbog ultrazvuka, zbog primanja terapija ili eventualno zbog bolova koji su se pogoršali, pa moramo odlaziti suprug ili ja po školske domaće zadatke ispred škole kod ostale djece. I čovjek sam, dok se ne nađe u toj situaciji, ne može shvatiti kako je
koliko čovjek može biti nesretan kad čuje svoje dijete koje mu govori: mamice, molim te, pomozi mi, molim te, mama, pomozi mi, boli me, a nema načina da mu pomognem i znam da će biti samo lošije, barem su nam tako rekli. Nadate li se ipak da će jednog dana biti pronađen lijek i da će vaše dijete ozdraviti? Lijek koji će zaista djelovati. Pa ne znam, vrlo se teško nadat u današnje vrijeme u nekakva čuda, jer nisam nikad ni od koga doživjela nikakvo čudo. Ja se samo plašim budućnosti. Strašno se plašim. Je otac Velebit, a majka Bura. Samo se tada rađa pravi pršut. A mi, mi smo samo koljevka. Mataš. Dalmatinski. Pršut. Panceta. Pečenica. Buđolaji. Plečka. Izvorni hrvatski proizvodi, sušeni na buri. Prirodnog okusa, vrhunske kvalitete i arome. Delikatesa i pršut oreznica. Mataš. Je li vas ikad strah s obzirom da dolazite stalno u kontakt sa takvim bolestima? Vidite ovako, mene nije strah. Ja moje pacijente sa B i C hepatitisom pregledavam bez rugavica, bez maski, jer se virus ne pronosi zrakom, ne prenosi se kontaktom. Znači, prema tome, ja kad studentima držim predavanje i kažem da bi nastala nekakva bolest zarazna, moraš imati izbor infekcije, moraš imati ekspoziciju i dispoziciju. Jer sad ja njima kažem, mi smo ovdje nas 50. Jesam li ja eksponiran virusu B ili C hepatitisa i HIV-a ako sam s vama u istoj prostoriji, ako netko od vas, nažalost, ima tu infekciju? I oni onda stanu. A ja kažem, pa nisam, hvala Bogu da nisam, osim ako napravimo sad grupno seksualnu seansu. A to nećemo napraviti, prema tome nećemo nikoga ugroziti s boravkom u istoj prostoriji, jer se virusi, ova tri virusa, u normalnim socijalnim kontaktima ne prenose. Naše društvo je sve modernije i sve razvijenije, a to neminovno povlači za sobom i pad moralnih vrijednosti. I što nam se događa? Postajemo nezadovoljni, nesretni i često bolesti. Čak i oni koji su zadržali moralne vrijednosti ugroženi su, jer zarazne bolesti se šire i na njih. Očito je vrijeme da stanemo i razmislimo kako dalje.
Kako ste saznali da imate hepatitis C? 1991. kada je počeo rat, išao sam u rat i tamo ono obavlja liječnički se ustanovilo da ima. I jeste se odmah sjetili kako ste se zarazili ili... Pa ne, nisam baš odmah, kažem vam kako je bila priča, dirnija sam iglu, putovao sam svitom. Postoji priča, onda je bila priča da nije moguće seksom, danas stoji i ta priča da je moguće seksom. Iako u vrlo malo postotku. Ali sve je moguće. To u biti treba se pomiješati krv, znači sve je moguće. Jeste imali kakvih simptoma, je li vas bolilo što? Ma ne, taj neki tobožnji umor. Je li bio? Ma ne, mislim, ja sam mornar, ja sam teški fizički postav, ono, kako bi nabijao mora. I to, mislim, ne može se to usporediti. Ja sam mršav inače, pa, ali znam i debele ljude koji imaju hepatitis, to nema nikakvih u biti simptoma. Znači, da nije bilo tog pregleda, tko zna bi li ikad ustanovili? I sad bi već vjerojatno bio mrtav, jer sam nosioc, bio bi više od 20 godina, znači, stvara se ciroza i... Jel se sjećate tog trenutka kad su vam rekli? Šta su vam zapravo rekli i jesu li vam objasnili? Ma ne. Ja sam još idućih 5, 6, 7 godina živio uopće ne znajući ništa o toj bolesti. Niti da je smrtonosna. Ali rekli su vam imate hepatitis C. Je. Mene je moja doktorica rekla nije ti to ništa. Nije ti to ništa, ovo ono, još sam to tako nekoliko godina živio s tim, nije mi ništa. Eto kao. Moram se pripaziti i to sve skupo, ali nije mi ništa. Odmah smo pogledali žena i dite, sve je bilo u redu i to je sve što sam mogao pripaziti. Kad ste zapravo saznali da je to i smrtonosno i da se morate liječiti? Pa eto u zadnjih 7-8 godina. I dok sam ja to počeo i dok sam odlučio, pa je bilo 48.000 kuna, pa... A ostalo ima i strah, sam strah od samog početka liječenja treba proći tu biopsiju koja isto ljudima ono, jeziva, uzmu ono, uzorak jetre ono, naživo. Mislim, i zbog toga isto ljudi se ne mogu odlučiti. Je li bolno? A bolno nije ni malo. Više psihički utiram veliku iglu. Debljine olovke između 8. i 9. rebra do jetre. Ali sve je to ništa. Mislim, dobijete anesteziju, sve je ništa. Nije ništa strašno. Ova bolest me nekako malo osvistila što se tiče drugih stvari. Kojih? Pa pripazit ću na sebe. Otiću u zubara, uzimat ću vitamine, šta ja znam. Bolje živiti. Jer život je u biti jedan i nema nazad. Kad je otac Velebit, a majka Bura, samo se tada rađa pravi pršut. A mi smo samo kolijevka. Mataš. Dalmatinski. Pršut. Panceta. Pečenica. Buđolaji. Plečka. Izvorni hrvatski proizvodi, sušeni na buri. Prirodnog okusa, vrhunske kvalitete i arome. Delikatesa i pršutoreznica. Mataš. You know now you're the one I truly know.
Nekad su se ljudi klanjali raznim božanstvima, primjerice svetoj kravi. Danas je božanstvo sam čovjek, no da ipak nije tako pokazuju razne zarazne bolesti, pošasti današnjice, od kojih je čovjek u smrtnom strahu. Jedna od takvih bolesti je i hepatitis, bolest koja uništava jetru. Jetra nam je važnija od mozga. Čovjek bez mozga, figurativno rečeno, može živjeti, ali bez jetre ne može. Što znači da vi možete čovjeku skinuti kompletnu koru mozga i on će vegetirati kao biljka, nažalost, ali će živjeti. A ako mu maknete jetru, on bez toga ne može živjeti, jer je jetra tvornica bjelančevina koje su organizmu neophodno potrebne. Između ostalih, tu su i čimbenici koagulacije. Znači, kad jetra ne funkcionira, onda mora doći do krvarenja iz različitih sluznica i kože i u kožu i različitih organa, što svakako onda ugrožava život bolesniku. Tako da, jednom riječju, dakle, bez jetre se živjeti ne može. Kakva je bolest hepatitis? Pa, kad bi to laiku objašnjavao, onda moram kazati da je to upala jetre. A te upale jetre mogu biti različitim, dakle, uzrokovane različitim patogenima, virusima, bakterijama i nekim drugim atipičnim patogenima. Najčešće su to virusni. Kad se kaže hepatitis, misli se na virusnu upalu jetre i to se prvenstveno misli na onih pet virusa koji su, dakle, primarno oštećuju jetru i isključivo oštećuju jetru. U pravilu ne prave promjene nekim drugim organima. U tu grupu pet primarno hepatotropnih virusa upadaju virus A, B, C, D i E. Znači, ranije smo na samom početku imali epidemični hepatitis i serumski hepatitis, znači onaj koji se prenosio preko šporke ruke, preko šporkih ruku, hrane i vode, i onaj koji se prenosio serumom, znači krvlju i krvnim pripravcima. Danas, dakle, nakon što su otkriveni antigeni B hepatitisa, smo znali onda da je to B, onaj prvi smo nazvali A, i oni ostali su bili ni A ni B. Međutim, dakle, od tamo negdje 60. ne znam, 4. ili koje godine je otkriven Australija antigen, pa do danas se izdvojilo iz te grupe ni A ni B još tri virusa. Znači C, D i E. A danas znademo da u toj grupi koju sada zovemo ni A ni E, znači ima barem još jedan virus koji pravi akutnu bolest jetre i barem jedan virus koji pravi kroničnu bolest jetre. Nažalost, oni još uvijek nisu otkriveni. I normalno da postoji drugi virusi koji mogu praviti druge bolesti, ali usput mogu oštetiti jetru, kao na primjer što je virus infekcijske mononukleoze, koji uz to što napada limfatični sustav organizma, znači limfne čvorove, jetru, slezenu, koštanu srž, pravi gnojnu anginu, može napraviti i oštećenje jetre. Svaki virus je potencijalno opasan, međutim neki od njih su opasniji stoga što mogu napraviti kroničnu jetrenu bolest i kronične posljedice i drugi to ne mogu. Na primjer, A i E ne prave kroničnu bolest jetre. S druge strane, otprilike podjednako su smrtonosni u akutnoj bolesti. Znači, otprilike 1 na 1000 umre, osim E koji može kod trudnica imati smrtnost između 15 i 20%. Znači, po tome se ti virusi donekle razlikuju. I hepatitis B i C su javno zdravstveni problemi. Zašto? Zato što u svijetu postoji najmanje 350 milijuna ljudi koji su nositelji virusa B hepatitis. I najmanje 170 milijuna ljudi koji su nositelji virusa C hepatitis. Dakle, to je problem. Drugi je problem što ta dva virusa mogu praviti kroničnu bolest jetre. Znači, kronični hepatitis, cirozu i hepatocelularni rak. Znači, to su kronične posljedice kroničnog hepatitisa B ili C. Dakle, i jedan i drugi mogu napraviti cirozu i mogu napraviti hepatocelularni rak. Koliki je rizik od toga? Znači, rizik da netko dobije, kad dobije kronični aktivni hepatitis, cirozu je otprilike 25%. Znači, svaki četvrti će u narednih 20-ak godina dobiti cirozu. A onda će ovi koji dobiju cirozu, otprilike 1 do 5% njih godišnje će se dekompenzirati ili će dobiti hepatocelularni rak. Najzanimljivije kod ove bolesti je što ju je teško prepoznati. Pacijent koji ima kroničnu bolest, pa čak i ovi koji imaju akutnu bolest, većina akutno inficiranih prođe asimptomatski, dakle bez znakova bolesti. Ako oni koji imaju kroničnu bolest imaju minimalne simptome, ti minimalni simptomi mogu biti, ne znam, nelagoda u trbuhu i osjećaj umora.
znači intolerancija umora. Dakle, mogli ste prije toga istrčat na peti kat bez da se zapušete, sad na jedan put osjećate umor. Znači, a nije u pitanju srce, nego je u pitanju druga bolest, dakle, druga kronična bolest, a to je C hepatitis. Na tome, sve te osobe koje imaju takve minimalne smetnje i poglavito sve osobe koje su imale nekakav rizik do sada u životu, moraju se pregledati. Znači, moraju napraviti jetrene enzime i moraju napraviti markere na B i C hepatitis. Naravno da mi svima kojima se dokaže da imaju protutijela na A i B, dakle na B i C hepatitis, savjetujemo da se testiraju i protiv HIV bolesti. Jer su to tri bolesti koje se prenose na sličan način. Na tome mi i moramo to savjetovati. A njegovo je pravo da kaže, ok, doktore, možete me testirati, ili ja se ne bi testirao ovdje, ja bi išao anonimno se testirati u Zavod za zaštitu zdravlja, što ima pravo i za jednu, i za drugu, i za treću bolest. Zato se hepatitis C i naziva tihim ubojicom. Zbog toga što desetljećima možete, ali doslovce desetljećima, možete biti zaraženi, a da to uopće ne znate. Naime, kad se vi zarazite, u trenutku od kako uđe virus u vaš organizam, prođe određen vremenski period i onda bi se trebali ispoljiti simptomi. Kad bi se ispoljili ti, kad bi ti simptomi se dogodili, onda bi vi znali da imate neku bolest i onda odete doktoru i ta se bolest u tom trenutku, u taj takozvanoj akutnoj fazi, najlakše izliječi. Pošto ti simptomi izostaju, ta bolest pređe u kronični oblik. I nema, zaista najčešće nema nikakvih simptoma. Ako se ti simptomi pojave, oni su uglavnom u jako blagoj formi i baš su dosta nespecifični. Eto, spomenuli smo jedan od najčešće opisivanih simptoma, to je umor. Trajni ili povremeni umor, odnosno zamor, je nešto što nam najčešće opisuju naši korisnici koji dođu s kojima smo mi u kontaktu, a tako naravno isto tako opisuju i liječnicima. I onda vam ljudi povezuju taj umor sa razno raznim, ne znam, događanjima, situacijama u životu. Evo, ja uvijek navodim primjere žena koje su zaposlene, koje imaju obitelj, koje trče s posla kući, kuvati. Ma, mislim, naravno da se moraš osjećati umoran i da si najzdraviji, osjećaš se umoran. Jasno, i svaka stresna situacija poslije izaziva umor. Još neki od simptoma koji se mogu pojaviti, to su povremene, ne znam, mučnine, možda povraćanja, proljevi, zna se nekad javiti svrbež kože, pa i glavobolje, tupa bol ispod desnog rebrenog luka, a žutica, kao ono žutilo kože i žutilo bjelošnica, to je stvarno jako rijetko, to se uglavnom u akutnim slučajevima pojavljuje. Jeste bili dugo na listi čekanja? A bio sam samo jedno 7-8 mjeseci, a treba sam biti 5 godina. A bio sam negdje 110 na listi. Znači, rekao mi je negdje za 5-6 godina, ja ću doći na red. Ja sam s tim pomirio. Međutim su me zvali za 5-6 mjeseci da sam na red, što sam ja prihvatio. Međutim, da se kasnije ustanovilo i koliko je štetno i da je povučeno s tržišta. Da, dobili ste ovaj stari način liječenja. Stari, da, taj interferon s 4 tablete ribavirina, ne radi vam mozak, ne radi vam ništa, tijelo propada, ono, drastično. Ja nisam mogao vjerovati da ja mogu izgubiti 15 kila na 70 kila. Meni se sva rebra vidila i zada i naprijed. Sve od lijekova? A je, od lijekova, da. A dobro, jeste li čuli od ovih novih lijekova, jesu takve nuspojave? Pa, puno, puno blaže i puno lakša terapija s obzirom da je jedna injekcija sedmično i da je veće šanse za izlječenje. Ovo što sam ja uzima je bilo negdje 40% na mojoj strani, 60% na strani bolesti. Pa se vi odlučite. A jeste li znali koja je razlika između tog starog načina liječenja, odnosno starog lijeka i ovog novog? Tada nisam zna, ali sam zna da novi košta 48.000 kuna, kojih ja nisam ima. I prema tome sam prihvatio stari način. Tek sam kaznije tokom liječenja sad zna da je to otrov živ. Jeste mogli raditi tijekom liječenja? A, mogao sam.
Mislim, moga sam. Mislim, kad ste rekli da su tolike nuspojave. Mora sam raditi i radio sam. Ja na tim lijekovima, vjerujte mi, nisam niti do kraja pročita upuno, kako se zove upustva, šta li već unutra stoji. Mogu vam doni pokazati šta se unutra pišu. Mislim, to je zivo. Samo to pročitati, rećete neću, ja to uzimam. Od ispadanja, jer to u biti poslije kemoterapije, ja vrlo sličan oblik kemoterapije, samo se ne ide na zračenje, nego se slične substance uzimaju kroz lijekove injekcije. Ispadanja kosa, gubitak teka, svega, mršavljenje, dekoncentracija totalna, mislim, čuda. Meni se čak dešavalo da ja pričam s nekim, jedan put vas samo vidim, otvaraju vam se usta, ja vas ne čujem. Malo se ono zabrinete, bude i pripadnete se. Po 5-6 dana ne bi spava. Svašta. Piše tamo da jednu godinu dana traje oporavak. A ja ne vidim baš neki oporavak u tako kratkom vremenskom periodu. I ko zna šta će mi se još sve otkriti. Kao nuspojava uzimanja lijeka. Je. Koliko dugo ste uzimali lijeka? A godinu dana, malo manje koliko. To što ja znam, 11 mjeseci sve skupa. I kakvi su sad nalazi? Ok, sve u redu, hepatitis više ne ima. Znači, to je sad za vama? To je za mene, i dok sam se liječio, mislio sam da to treba davati za kaznu ljudima, a ne ovi da bi pomogli. Jesu li načini zaraze isti za sve vrste? Nisu. Dakle, za virus A i B a i E hepatitis se prenosi kao i sve druge crijevne infekcije. Znači, preko onečišćene hrane, vode i ruku. A virus B i C hepatitisa, a tu spada i D. Međutim, da bi nastao D, mora postojati jedan uvjet. On mora od B virusa posuditi ključ za otključati hepatocit. Znači, mora posuditi njegov HBS antigen. Znači, te tri vrste hepatitisa mogu napraviti kroničnu bolest. A ove dvije, A i B, to ne mogu učiniti. Prema tome, ove tri se prenose na drugi način. Prenose se preko onečišćene, znači, instrumenata medicinskih. Dakle, to mogu biti instrumenti koje koriste intravenski ovisnici za iniciranje, dakle, droge u venu. I to mogu biti, dakle, može biti spolni put. Tako da, na primjer, u zapadnoj Europi, gdje je riješen problem prijenosa B hepatitisa preko krvi i krvnih pripravaka i onečišćenih instrumenata, 2/3 B hepatitisa se prenosi spolni put. I normalno B i C hepatitise mogu prenijeti vertikalno, od majke na dijete, što znači, međutim, rizik taj za vertikalni prijenos nije isti. On je veći, dakle, najveći je kod B hepatitisa, iznosi negdje oko 30%, kod C hepatitisa iznosi 3% i kod HIV-a iznosi 0,3%, znači 3/1000. Na tome taj rizik za prijenos, a sva tri su virusa, krvlju prenosivi virusi, dakle je različit kod različitih virusa. Ono što zajednica najčešće identificira problem hepatitisa sa ovisnošću o drogama i automatski, odnosno nesvjesno, takvog oboljelog odbacuje i na neki način diskriminira. Činjenica je da se hepatitis C u Hrvatskoj počeo, naime, krv se na hepatitis C počela testirati u travnju 1993. godine. Tako da smo mi cijeli prvi dio Domovinskog rata prošli bez testirane krvi, na taj način je veliki broj i kako branitelja, tako i civila zaražen. Ono što sam htjela naglasiti, to je da je taj hepatitis C u stvari jedna maloljetna bolest. Naime, tek je 89. godine prvi put opisan hepatitis C kao virus posttransfuzijskog hepatitisa. Znači, svi oni koji su primali transfuziju krvi prije 93. godine imaju dobre šanse da imaju hepatitis C. Nije zaražena igla samo narkomanska igla. To je nekakav, bilo kakav slučajni ubod. To vam mogu biti čak i ove body piercing, pušenje ušiju i tetoviranje, ako se radi sa nesterilnom iglom. Ako se to radi sa jednom iglom kod više osoba.
Znači, svi oni koji su bili u takvoj prilici da nisu, odnosno u situaciji da su radili body piercing ili tetovaže, koji nisu u salonima gdje se vodi računa o toj higijeni, odnosno o sterilizaciji, ti bi se ljudi trebali početi testirati. Malo prije sam spomenula transfuziju krvi. Znači, to je bio, a i spomenula sam da je on opisan kao virus posttransfuzijskog hepatitisa. Znači, svi ljudi koji su imali operacije i primali krv prije travnja 1993. godine morali bi se početi testirati. Dosta je rizična skupina osobe koje su na dijalizi, hemofiličari. Hepatitis C se može prenijeti i sa majke na dijete u jednom manjem postotku, negdje se kaže 2%, negdje 5%. To je za vrijeme trudnoće? Ne za vrijeme trudnoće, nego u tijekom poroda. U toku poroda se može doći do prijenosa tog virusa, ali ponavljam, dakle, to je nekakav postotak 2 do 5%. Može se prenijeti i spolnim putem, taj put prijenosa u Hrvatskoj je dosta nizak, ispod 2%, za razliku od nekih zemalja, ne znam, Afrike, Azije, gdje je on puno, ne znam, i do 30%. Dakle, i spolnim putem, a postoji jedan određen postotak, odnosno postotak oboljelih za koji se ne može utvrditi, odnosno postotak putova prijenosa koji je nepoznat. Unutar obitelji, inače, sam hepatitis C se ne prenosi često. Ima jako malo opisanih slučajeva gdje se hepatitis C prenosi unutar obitelji, ali je važno znati da se odvaja četkica za zube, jer korištenje iste četkice za zube, ako dođe do krvarenja, dakle, bitno je da ide krv na krv. Znači, krvlju se prenosi i mora postojati krvni kontakt. Znači, korištenje žileta zajedničkih, ovih lamica za brijanje, pa škarica za nokte, pa pribora za manikiranje, pedikiranje, to je sve gdje može doći do ozljeđivanja, i onda ako se koristi taj zajednički pribor, onda može doći i do same infekcije. To nije virus koji leta po zraku. On se ne prenosi ni kašljanjem, kihanjem, grljenjem, ljubljenjem, rukovanjem, uporabom istih čaša, pribora za jelo, ne prenosi se. Teško je ne bojati se nečega čime ne vladamo, a bolest je upravo takva. Iako to nije u redu, nije čudno da se ljudi u strahu i neznanju ponašaju neprimjereno. Puno ljudi ne kaže da ima hepatitis. Pa 99% ljudi ne kaže, jer nailaze na neugodnosti razne i tako dalje. Ja osobno nisam imao, jer nisam doktora išao, tako rekući. A jeste imali neugodnosti kad ste saznali, pa ne znam, na poslu, pa među prijateljima? Kako su reagirali? Pa, prijatelj, ok, s obzirom da to su prijatelji, jel? Nije sam primijetio ništa i da me se zaobilazi i obilazi to, nego eto, izgubio sam posao. To mi je dovoljno već da me uništilo. I danas nemam posao zbog toga. Kome sam se mogao žaliti? Nikome. Rekli ste kad ste dobili otkaz da su vas malo zaobilazili. A malo, ja sam ih razumio, jel? Nisam nikome ni zamjerio, ni... To je tako. Je li to neugodno kad, ne znam, pružite nekom ruku, a on razmišlja bi li se rukovao ili ne bi? Pa, u toj situaciji, vjerujte mi, da ja nisam nikome dala ruku. Jer sam vidio samo da je na 3 metra od mene, prema tome, što ću mu davati ruku. Kad ne želim da dišem blizu njega, kamo li će ja njemu dala ruku. Po vama, je li se može zaštititi? Pa može. Nemojte se drogirati. Ali dobro, rekli smo da to nije samo na taj način. Nije. Trebalo bi razgovarati malo. I to, eto, ta mogućnost zubara, ta mogućnost bolnica, sama bolnica. Prvo bi trebali svi roditelji dobiti uputstva o tome, o AIDS-u, o bilo kojim drugim stvarima što se tiču njihove djece. O seksu, o zaštiti seksu, o uzimanju droga razlih. Tako je. Jer ja ne znam čemu ovo vodi. Ne vodi ničemu. Jel? U biti je, djeca današnja nemaju šta. Ili kafić, ili sport, a većina će izabrati kafić. Prema tome već su potencijalni prenosnici. Ima dosta onih koji neće reći
bolestan sam, imam hepatitis. Treba li reći i zašto je bilo to bi važno? Pošteno, bilo bi pošteno, pogotovo svome liječniku, svome stomatologu ili ako se idete operirati u bolnicu, kazati ja bolujem od C ili B hepatitisa, odnosno nositelj sam virusa B i C hepatitisa, da se medicinsko osoblje, dakle, posebno onda pripremi za takve operacije, za takve intervencije stomatološke ili recimo nekakve endoskopske pretrage. Recimo je konkretno netko je prebolio C, ženi se. Treba li reći toj svojoj budućoj? Pa svakako da bi trebao kazati. Dakle, budućoj supruzi, jer čak i ako to ne kaže, a budući suprug sazna, onda on ima pravo tražiti razvrgnuće braka. Pa čak i ako je to crkveni brak. Znači, ja moram kazati svome bračnom partneru s čim ja ulazim u bračnu zajednicu. Kao što mu kažem i rade se nekakvi predbračni ugovori da ulazim u bračnu zajednicu, ne znamo, sa 5 miliona dolara, tako isto to moram kazati da ulazim u bračnu zajednicu kao nositelj virusa B i C hepatitisa. Pa ako ta druga osoba to prihvaća, to je njen izbor. Vi, ako imate čovjeka koji je imao C hepatitis i uspjeli ste ga izliječiti, znači on je nakon završenog liječenja i 6 mjeseci nakon završenog liječenja ima, znači, negativan PCR. Dakle, to je jedna tehnika molekulska kojom ja dokazujem genski materijal virusa u krvi pacijenta. Ako on to ima negativno, on će nositi ona prototijela, anti-HCV, kojima je doznao da je bio u kontaktu, će ih nositi dok je živ, bez obzira što sam ja njega izliječio. Prema tome, on će kazati, ja imam HCV pozitivan, ali ja sam eliminirao virus, jer je moj PCR negativan, bio 6 mjeseci nakon završenog liječenja. I tu ne postoji nikakvog rizika za ženu s kojom će on stupiti u bračnu zajednicu i nema nikakvog rizika da se razboli njihovo dijete koje će se sutra roditi. Prvo, znači, virus nije do sada dokazano da se virus prenosi spolnim stanicama. Znači, on se može prenijeti spolnim kontaktom, ali taj rizik je mali. I on iznosi u različitim regijama svijeta od 1 do 16%. Dakle, zapadna Europa, pa i Hrvatska, pa recimo Amerika su bliže onom 1%. A, ne znam, Južna Amerika, Afrika, Daleki Istok su bliže onome 16%. Prema tome, ako žena se ne inficira, nema nikakvog rizika za plod. A imamo bračne zajednice gdje su muškarci ili obrnuto žene pozitivne godinama, a drugi bračni partner nije se razbolio. Što znači da je ova prenosivost spolnim putem mala. Kad je otac Velebit, a majka Bura, samo se tada rađa pravi pršut. A mi smo samo kolijevka. Mataš. Dalmatinski pršut, panceta, pečenica, buđolaji, plečka, izvorni hrvatski proizvodi sušeni na buri, prirodnog okusa, vrhunske kvalitete i arome, delikatesa i pršut oreznica. Mataš. You know now you're the one I truly know.
Na kraju bih se vratila na pošasti današnjeg doba. HIV, hepatitis, ptičja gripa. Vrijeme je da se zapitamo zašto nam se to događa. A ako želite znati kako se hepatitis liječi, vidimo se za tjedan dana.